ljudi nije sve izgubljeno kako su se naši borili u ona vremena borit ćemo se mi u ova život je borba budućnost pripada nama pobjednicima Dragi prijatelji, moj današnji gost je Božo Petrov, predsjednik Mosta i savorski zastupnik. Gospodine Petrov, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Dragi prijatelji, odmah da vas podsjetim na ovaj like kako bi ovo što više ljudi vidjelo. E, Gospodine Petrov, jučer je u Ujedinjenim narodima izglasana rezolucija o genocidu u Srebrenici. Vidio sam na, na, na portalima neku snimku, bili su ovaj, svi ministri države Srbije na nekom skupu ogrnuti zastavima, srpskim zastavama ne, među njima i Tomislav Žigmanov Hrvat koji je čini mi se ministar koji je resor ono ima nešto ovaj, socijalne ili ovako neke, neki, neki resor. Možete li zamisliti Milorada Pupovca u nekom sličnom skupu da bude ogrnut hrvatskom zastavom? <laughs> ne mogu. Ne, ne mogu. Meni je žao što jedan takav čovjek na primjer na proslavama oluje nije tamo gdje se oslobodio grad knin nego je na suprotnoj proslavi gdje oplakuje oslobađanje knina a šta da vam kažem to je njegov, njegov izbor ali ja mislim da oni koji su saborski zastupnici koji su politički akteri u hrvatskoj trebaju biti oni koji slave slobodu i neovisnost Republike Hrvatske, tako da mu treba biti mjesto u Kninu, a ne u Bačkoj Palanki. Da, znači, ali umjesto toga da vidimo Pupovca ogrnutog hrvatskom zastavom, evo njega kao kandidata za predsjednika Saborskog odbora za nacionalne manjine i ljudska prava. Ne? Kako je predloženo, znači, ali i sad, što mislite, je li Pupovac mogao znati da će on tom kandidaturom izazvati određeni sukop između HDZ-a, i domovinskog pokreta, mislim, to je... ili je to slučajno ispalo, pa sad, evo, možemo se slučajno da i dogodi da dođu, ne znam, novi izbori, pa da u nekom novom izbornom auzmešu on ipak ne bude dio oporbe. Ja mislim da vam kod HDZ-a nema slučajnosti. Nisu oni naivni, nisu oni amateri. Oni jako dobro znaju šta rade. I mislim, ovakav scenarij ili sličan scenarij sam ja i objašnjavao Ivanu Penavi da će mu se dogoditi. Dakle, nisu, nije se slučajno dogodio prijedlog Milorada Pupovca za predsjednika saborskog odbora. Samo naivci, evo očito je Domovinski pokret, naivan ili je njima u konačnici u jednom trenutku postalo svejedno. Ali ovo jest prijedlog HDZ-a i ovo jest gušenje bilo kakvog otpora unutar Domovinskog pokreta, da se mi razumijemo HDZ je već slomio domovinski pokret već su domovinski pokret je klekao dakle domovinski pokret je za vrijeme kampanje prije kampanje i za vrijeme kampanje obećavao ajmo redom nećemo sa hadezeom tu je najglasniji bio čip ali oni neće sa hadezeom onda su obećavali da će napraviti istražno povjerenstvo oko COVID-a. Onda su govorili da će provesti deratifikaciju Istanbulske. Onda su rekli da će kulturno i ideološki mijenjati Hrvatsku. Da, vam, da će imati muzej o, za... Komunističke zločine. Tako je. I sad da ne nabrajam još sto stvari koje su obećali. Pa dobro, možda bude Samo tren. Na kraju se dogodi sljedeće. Tamo redom. Muzej više nije muzej, nego postav tamo u nekom muzeju i to nije za žrtve zločina komunizma nego za sve antitotalitarne za sve totalitarne režime onda više nemaju potrebe niti za istražnim povjerenstvom oko COVID-a, njima je dovoljno što je jedna rečenica ušla tamo u, u program vlade da eto su oni svjesni negativnih posljedica onda nema govora o nikakvoj deratifikaciji Istanbulske konvencije. Nisu dobili niti jedno ministarstvo koje je ideološko. Dakle, nisu dobili ministarstvo kulture, ministarstvo obrazovanja. Ja sam čuo da je predsjednik vlade rekao da će rađe amputirati sebi nogu ili ruku nego im to dati. Dakle, odustali su od toga. Da kraju njima je jedino što je ostalo, znači pokosio ih je čovjek. Ono, kastrirao. Jedino što im je ostalo je Pupovac. Pa zar nije paradoks cijele priče? Da danas domovinski pokret preživljava ovisno o tome kakvo je zdravlje Milorada Pupovca. Jer ako nemaju ni Milorada Pupovca, onda se postavlja pitanje gdje su oni krenuli, šta oni rade. Dakle, on ih je već pokosio, oni su odustali od svega što su obećavali građanima. Bilo im je nuđeno, da skupa s nama izglasaju zakone da provedemo referendum prije nego se konstituira vlada. Da provedemo referendum po kojem predstavnici manjina više nikada neće moći trgovati oko vlade niti glasovati za proračun. I mi jako dobro znamo da je sabor raspisao taj referendum a ključni su upravo bili glasovi domovinskog pokreta. Da je Sabor raspisao taj referendum, mi znamo kako bi ljudi u Hrvatskoj glasili. Mislite da bi SDP i možemo digli ruke za taj referendum? Ne, oni bi trebali dignuti ruke u ostalom, zar nisu baš ti akteri govorili o tome da je sramotno na koji način predstavnici nacionalnih manjina prije nego se konstituira sabor davaju potporu bilo kojoj političkoj stranci. Dakle, oni su bili isfrustrirani. Ali domovinski pokret je rekao da će oni ipak s HDZ-om. Ok, i sada ih HDZ cijelo vrijeme, malo pomalo, siluje. Malo ih je sasjeko u početku, malo po sredini, sada im predlaže Pupovca, pa se oni ko nešto bune, ali ono što ja mislim da na kraju će biti najveća žalost, Milorad Pupovac će najvjerojatnije biti izabran za predsjednika toga odbora, nakon europskih parlamentarnih izbora a podržat će ga domovinski pokret. Ovo, ovo, ova priča, nećemo mi, to je spašavanje pred europske izbore. I sad, meni ljudi ne moraju vjerovati. Oni će misliti da ja imam nešto protiv domovinskog pokreta. Stvarno nema. Ja sam zbog Hrvatske htio da Ivan Penava skupa s nama ovaj dio provede u saboru. Nismo mi namjeravali samo riješiti o, problem koji se događa oko trgovine s vladom. Mi smo htjeli riješiti veći dječji doplatak za svu djecu u Hrvatskoj. Veće je plaću mjerovljenicima, posebno one koji imaju trenutno niske mirovine, Riješiti pitanje uvoza strane radne snage u ovakvom broju i ilegalne migracije. Niz drugih stvari smo htjeli napraviti. U tom prijevremenom saborskom zasjedanju. I kada se vidi, znači kada građani vide da nije HDZ taj koji može donositi kvalitetne zakone. A onda se priča drastično da. mijenja na novim izborima. A, znači, po vašem... A oni su odlučili trgovati. Žao mi je zbog Hrvatske. Da, znači, ja, evo, ja recimo, dao bi im dva, tri mjeseca da vidim kako će se snaći. Pa da vidimo hoće li to. Vaša je procjena da se neće snaći, ako sam dobro shvatio. Ka što mislite, kako će se razvijati odnos, odnosno pozicija domovinskog pokreta? <laughs> ovako, ovako kako im se događa i prva dva tjedna. Pa na sve ovo je bio upozoren Ivan Penava. Sa HDZ-om nema na ovakav način dogovora. Jednostavno nema. Oni su trebali ići u puno većem bloku, pa ne možete vići vi sa više niti 14 ruku, na koliko su ostali sada, na 11. Prvo im je zbrisao Kolakušić u Europski parlament. Sad onda nakon toga... Jurčević i na 12. Jurčević, ruku su ostali, Jelin Lacković još uvijek tako, još uvijek. Danas je bilo glav dao ostavku. Zašto je bilo glav dao ostavku? Odnosno zamrzavanje mandata. Zašto je on otišao? Zato što se nisu držali riječi. Zašto se nisu držali riječi? Zato što je im HDZ rekao ne možete. Znači mislite da to neće dugo trajati pa nije, to može dugo trajati jedino ako će domovinski pokret bezrezervno podržavati i klimati i dizati ruke. To je ono što HDZ-u treba. HDZ-u ne treba mozak tuđi. Zašto, zašto niste prije izbora napravili koaliciju sa domovinskim pokretom? Milijun puta me dočeka to pitanje. Ja mislim da je, da ne bi bilo vjerodostojno, korektno, kako god da hoćete da s ljudima koji u tom trenutku protiv vas dižu kaznene prijave da vi s njima idete u tom trenutku u, u predizbornu kampanju skupa ruku pod ruku. Nismo mi dizali kaznene prijave. Mislim, oni su zbog, dizali zbog Da, oni su dizali je... protiv nas. Oni su plaćali novinare da govore protiv nas. Na sve su oni to bili upozoreni, pa ja sam ostalom Ivanu Penavi na, na, na kavi prije godinu i nešto dana rekao ja jesam zato da idemo skupa pa li za ne možete prvo se dogovoriti s ljudima koji su vama na plaći da nas prestanu blatiti? Mi o vama ništa ne govorimo. Mi o vama ne pričamo. Naši ljudi ne pljuju po vama, ali vaši jesu po nama. Možete, možete li evo barem to, pa ćemo si pružiti ruke. Ni to. I sad mi objasnite, molim vas, na, na koji način možete ići sa takvom opcijom. Ali mi jesmo s druge strane s nekim se suverenističkim snagama dogovorili, s nekima i drugima pokušali razgovarati, dakle mi smo se dogovorili sa Hrvatskim suverenistima, mi smo razgovarali sa Karolinom Vidović-Krištu. Nama želja jest bila okupiti sve zdrave snage sa od centra na desno. Upravo zato da nam DONT ne bi pojeo glasove i ne bi ih odnio hadezeu ali i bez obzira na sve to što su oni radili i za vrijeme kampanje i prije kampanje, zbog Hrvatske, ne zbog njih, zbog Hrvatske, da se ne događa ovo što se danas događa. Mi smo bili ponudili njema ruku nakon izbora, ajmo ljudi dogovoriti, nemojte svoje glasove nositi hadezeu I sad zamislite da smo mi prešli preko svega toga i da smo išli s njima. Pa domovinski pokret bi samo imao više glasova i više ruku mandata koji bi od nje u konačnici HDZ-u. Mislim da je naša procjena zbog svega toga bila dobra. A bez obzira što nismo išli skupa, mi smo nakon izbora stvarno imali priliku, imali smo dovoljan broj ruku da Promijenimo Hrvatsku, da je svakoj skupini bitnoj i ranjivoj u hrvatskom društvu od djece do umirovljenika, bude bolje. ali dobro, da, da ste išli skupa, onda biste i vi bili u toj vladajućoj koaliciji, ne? I onda biste vi mogli zajedno sa njima, a s tim da biste onda imali daleko veći utjecaj, recimo 30 zastupničkih mandata, primjerice, HDZ bi možda imao na 40 HDZ-u ne? treba most. HDZ-u ne treba most. Da, da, HDZ-u treba DP, ali ne treba most. Znate zašto? Most zna kako sustav funkcionira mi smo bili unutar sustava mi smo jedini koji su preživjeli HDZ svi ostali koji su krenuli u ples sa hadezeom od desnih opcija svi su nestali u međuvremenu most jedini nije nestao pa kako izgleda a pa ono što biti vam želim reći a ono što vam želim reći iz tog razloga HDZ ne treba most jer most zna kako sustav funkcionira bila, recimo... i, zaustavio, i zaustavio bi ih u svakom trenutku ono što je još razlika, koliko god to bilo teško ljudima koji su dali svoje povjerenje domovinskom pokretu, koliko god im bilo teško to čuti. Most nije išao sa HDZ-om jer nama nije stalo do fotelja. Mi ako ne možemo promijeniti određene stvari u Hrvatskoj, ja se mogu baviti svojim poslom, ko mi smeta. Domovinski pokret je u konačnici odustao od ideja da bi otišao sa HDZ-om. To je ključna Ali, ja pazite, da ste išli recimo u koaliciju sa Domovinskim pokretom, ukupan zbroj bi bio s barem 30 mandata, barem 30, i onda 30, bi domovinski je pokret jednostavnije formirao mm, vladu sa HDZ-om. Ali HDZ, ali HDZ bi onda imao manje. Ne, ne, oni bi lakše formirali vladu s hdz ali ne peo. bi mogli jer recimo ako je bilo polovina toga domovinskog pokreta, ne, HDZ ne bi imao 60 i koliko jedan, ne, imao bi sigurno jedno 7-8 mandata manje, ne, teže I dodate, bi onda sastavio i dodate, koaliciju. Ma, dodate sve ove koji, koji su vam bazena Mosta domovinskog pokreta i HDZ-a s kojima bi HDZ mogao, a budući da se pokazalo da je DP ustalo do vlasti, a ne do promjene niti klime, niti trendova u Hrvatskoj, niti nekakve ideološke promjene, oni bi išli s njima. U konačnici bi samo bilo HDZ u lakše. Drug bi bilo da je HDZ vjeran onome što promiče cijelo vrijeme. Da mu je stalo do svjetonazora i da su desni svjetonazori. Da mu je stalo do obitelji. Da mu je stalo do demokršćanstva, onda bi to bila druga priča. Onda bi to išlo ovako, onda oni ne bi sebe mogli zamisliti u nekakvoj lijevoj vladi, onda sebe ne bi mogli zamisliti tako lako sa Miloradom Pupovcem. Njima to nije problem. Oni imaju svoju klijentelu koja glasuje za njih, oni su svoju klijentelu istranirali da mogu s bilo kim i da je ne. samo vlast bitna, a na tu igru je, nažalost, pristao domovinski pokret. A dobro, znači, da stiši skupa, ne? Znači, samo po... Ovo što vam je to je jedno četiri, pet mandata, tri, a sino, sigurno da bi ta sinergija vašeg zajedničkog izlaska na izbore privukla bar još jednu nekoliko postotaka, tako da bi to, ne bira, bi to bilo. Ne bi uzela HDZ-u. HDZ vam ima standardno mi? biračko tijelo. A uzela uzela Ne, dio, ne, ne, uzela, ne, bi ne, manj, uzela to, to, to bi bilo sigurno sitno. Sigurno sedam, osam mandata. Ma, <laughs> ne bi. Ne. Ono što bi se dogodilo, ono što bi se dogodilo, a ne, ne vjerujem, ne bi da bi, vjerujem da bi više ljudi koji su ostali kući izašlo na izbore. To bi se dogodilo. Ali to ne znači da bi HDZ umjesto 61. mandata imao 51 mandat. Možda bi imao 3-4 manje, ali zato bi DP imao 6-7 više. Zato vam ja govorim, lakše bi sklopili vladu. Ono što mene, na primjer, žalosti je Karolina. Da je Karolina išla u ovoj zdravoj desnoj priči hrvatskih suverenista i mosta, tu bi HDZ najviše izgubio. E tad bi se dogodilo ovo o čemu vi pričate. A što vam je rekla Karolina kad ste razgovarali s njim? Da, ona želi sam. Njezin izbor, šta da vam kažem. Da. A dobro, kad ste zadnji puta sa domovinskim pokretom neki ozbiljni razgovor imali? Pa evo temu, sada za sad vrijeme več... pregovora. Znači, sad, ali dobro, to je u, nakon izbora, ne? Mislim. Da. Da, to je već ova jer kad je Penova pozivao jedno dva mjeseca na na, na, na pokušaj da se ponovo ide zajednički ne mm. recimo tada je, kažete da su vas napadali s njihove strane razli ovi oni i tako dalje mislim niste ni vi ostajali njima dužni tu. to isto se može reći i, ovaj, ali to je kako bi rekao to sam da su da sve u jednom trenutku se zakopaju se za ratne sjekire pusti sa to šta je bilo idemo probati izaći na zajednički i, i na, na izbore i, i, i napraviti. Ali ne, dobar ne, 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 ne. Dakle nisu u pitanju bile mušice. Ako ćemo funkcionirati ozbiljno, a mislim da je Sabor, Vlada da su to ozbiljne pozicije, da vi zapravo trebate imati nositi odgovornost za upravljanje državom, da se nećemo igrati, da smo ozbiljni ljudi. I ako pristupate tome ozbiljno i kažete čovjeku, Vamo iđe, idemo skup. Ali daj zaustavi svoje plaćene novinare da pričaju protiv nas. Pa je to minimum minimuma? Minimum minimuma poštivanja prema eventualnom političkom partneru. Pa zamislite da ja vas pozivam da vi idete sa mnom u koaliciju, a vi znate da ja vamo plaćam novinare da pričaju protiv vas i da vas blate. I dajem ruku. Što biste vi napravili? Iskreno. Da. Ne, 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 odgovorite mi šta biste napravili pa doma, ako je neki Ne, ne, viši odgovorite interes... mi šta biste napravili Kada bi bio interes Dakle, neki viši cilj Mislim da bi mogao neke stvari progutati ne? Znači, progutali biste da, da vas optužuju Da ste ljevičar Da ste da. protiv vjere Da ste protiv Hrvata To biste sve progutali pa, mislim, zna, ja znam tko sam, dakle, ne, ne treba ne, ne, ono... Ne, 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 znate vi, znam ja. Pa i ovako mi U po potpunosti. I, I ovako sam često izložen, pa dimu i dalje... da dignu kaznenu ovaj. prijavu protiv vas, isti ti koji vas... I to biste progutali. Pa i to imam već, imam ih nekoliko. A ne, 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 ne kažem ja da nemate. Da, ali dobro, nisam ja, nisam ja, tema, znate, A da... A ne, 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 da, ne, ne, da, ne, ali ne, ali jako pričamo. je bitno. Ajde, dobro. Znači, uvijek se stavimo u kožu onoga o kojem ili s kim pričamo. Da ja mislim da bi prugutal, ne, za, za neki Svakava, viši interes za neki viši interes da bi prešal i, prešal sad, toga. Da. i sad kad sam rekao da nisu mušice to je jedan dio priče drugi dio priče na koji način je domovinski pokret mogao uložiti toliko novaca u kampanju i kada smo govorili za vrijeme kampanje da je domovinskom pokretu svejedno s kim će ići ako mu se obeća sektor energetike onda su nas napadali Molim vas, recite mi, tko danas u zajedničkoj vlade HDZ-a i dp vodi sektor energetike? Tko? Domovinski pokret. Da. a što mm. mislite, to je to neka veza prema PPD-u, hoćete ta, tu liniju ili na što? Na što Molim vas, tko je branio, ajmo ovoga... dalje, ajmo dalje. Insinuirate? Ne, ne, pa na to. Mm -hmm. Molim vas, tko je branio o, Barbarića iz HEP-a? Nakon što je čovjek bespravno sagradio vilu, omogućio aferu plin za cent, da jedan taj kun kupuje za cent plin, dok drugi kupuju stotine puta većoj cijeni, a hrvatski građani sve to plaćaju, i traži se smjena tog čovjeka koji je doslovno dopustio da se opljačka Hrvatska, koga je branio? Da, koga je branio? Domovinski pokret član uprave te Barbarićeve u HEP-u. Znate od koga je dobio po, po povlaštenoj cijeni, po jeftinijoj cijeni stan? Od Pave Vujnovca, koliko ja znam. Ili PPD-a. Bila je tu ta određena veza. I iz tog razloga smo govorili da to jednostavno nije po nama u ovome trenutku zdrava opcija, mi smo iz tog razloga govorili. Sa strane Ivan Penava, ja vjerujem da postoji časni ljudi u Domovinskom pokretu. Ali dok god Domovinskim pokretom upravlja Mario Radić koji je poslovni partner Pave Vujnovca, a njemu je biznis ispred svega. Ja meni mo mo mogu pričati priče Domovina, ovo on biznis ništa se neće dramatično u, u pozitivnom smjeru promijeniti. Potomno na kraju su pregovori, na kraju su vam pregovori i dogovor HDZ-a i DPA pokazao upravo to. Nikakva kulturna, nikakva ideološka promjena, nema nikakvog Ministarstva kulture, obrazovanja, oni će mijenjati kurikulume, unositi posebne predmete, isključivati, odgajati Hrvate, kako? kroz sektor energetike će ih odgajati, koji su prihvatili, ili, ili sektor poljoprivrede. Kroz šta će ih točno odgajati? A, dobro, ali što ćete vi, evo, što vi sad radite? Znači, vi ste u oporbi, što ćete vi sad napraviti? Ne? Dakle, oni su ipak ušli, kako bi rekao, u bitku, pokušat će nešto napraviti, i sad vidjet će. oni su pali znači, već. Nisu još oni, pali, ne, pustite, i, najmo sad čekati, da vidimo. Pa dobro, ok nisu pali. Da. Molim vas, recite mi što su obećavali i što mogu izvršiti. A dobro, svi ste to rekli, sve to stojimo, ne, ne? Ne, molim vas, recite mi što su obećavali, a što mogu od onoga što su obećavali, i zbog čega su dobili glasove, što točno oni mogu izvršiti. A to ćemo vidjeti, pa ajmo sad čekati, Ali to, nema to, kogled, nemaju alate. Prošlo, pa da, vidimo, ne. Ma, ne, ne? ne, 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 ta priča je isprazna. Nemojte se ljutiti. Dakle... Dobro. Vi da biste proveli kulturnu promjenu, reformu Hrvatske, koji sektor trebate voditi? Ministarstvo kulture, je li Domovinski pokret upravlja no, Ministarstvom? Nije, ajmo okay, dalje, što koji su, ma samo tren, da biste ideološki i obrazovno mijenjali Hrvatsku što su oni obećali, koji sektor trebate voditi? Ministarstvo obrazovanja. Dakle, oni u svojim rukama trenutno i dok god su u Vladi nemaju nikakav alat za provesti, oni su se odrekli dobro, ali bilo kakvog ovako, alata da ispune ono što ovako, se obećali ste, Dakle nećemo nemamo što vidjeti. Ali dobro, ovako, bili ste dva puta dio vladajuće većine, ne? Kod Karamarka k u prvom mandatu Plenkovića odnosno mm. jedan dio prvog mandata. Ne? Tu su se dogodile razne stvari, razne mm. verzije sada idu o tome što se dogodilo da, pa da. ćete vi to sada ispričati, mm. ne. Ovaj, pa eto, vi ste tada bili u prilici, imali ste i daleko više, možda i neke važnije ovaj, resore koje ste, kojima ste upravljali. Što ste od toga a, napravili, odnosno što se, a, jeste li, je li danas kad gledate na to vrijeme, jeste li trebali nešto drugačije napraviti, možda ne izaći iz vlade? Ja sam dao, s obzirom na okolnosti kakve su bile, ja sam dao dva puta priliku hdz -u da pokažu da im je zaista stalo do onoga što pričaju ljudima koji ih biraju, da im je stalo. Da im je stalo do svjetonazora, da im je stalo do, do dobre Hrvatske, da im je stalo do toga da ljudi ne odlaze van. Dva puta su, glede mene, dobili priliku. Niti jednom je nisu iskoristili, svaki put su gledali način kako nas se riješiti. Zašto? Jer mi nismo htjeli zažmiriti nalopovluk vrlo jednostavno dakle upravo je to bila poruka andreja plenkovića kad smo glasovali protiv zdravka marića jer smo smatrali da isti čovjek koji vodi ministarstvo financija dok traje najjača gospodarska kriza u državi zbog afere agrokor u kojoj je on istovremeno bio čovjek jedan od glavnih koji je bio zadužen za prodaju dionica, za vanjski imidž tvrtke. A ne može biti u tom trenutku svaka čast na stručnosti. Ali ne možeš biti u tom trenutku ministar financija dok se to ne riješi. Znate koju je poruku nama dao Andrej Plenković? Sve što ste trebali otići na WC i zapaliti. Zažmiriti. Puste nas da odradimo ovo kako želimo. Pustite da malo sakrijemo Lopovluk, nemojte to gledati. To su stvari na koje mi ne možemo pristati. Dobro, MOST na ste, to ne može pristati. E, pristati. i onda ste tu prekinuli zapravo, znali Tako ste što je. će se dogoditi. Ne, ne, mi zna... smo dan prije rekli, na, na, znači znali ste a je li, to, je li ipak bilo bolje ostati u sustavu i pokušati koliko se može Dobro, A ja ću mirati, napraviti kontra pitanje. Hajde. Biste li vi zažmirili na Lopovluk? Pa ne bi, ali ako izađete van iz vlade, ne možete ništa napraviti. Ali ako ostanete, onda ste pristali na lopovluk. Pa onda stalo šta, šta? gurate, ne, nešto Šta znači, ne, ne možete gurati. Pa imali znači, ste kako neke ćete resori, gurat. imali ste... Pa samo tren. Kako imali ste, će... Jeste imali policiju tada, ne? Ma jesmo, ali stanite tren. Kako ćemo gurat? Dakle, da biste gurali, da biste ostali u vladi, morate zažmiriti na lopovluk. Ja vas sad pitam ljudski, biste li zažmirili na lopovluk kako biste ostali u vladi? Znate kako se to kaže, ako se izgubi jedna bitka, ne izgubi jedan rat. Ne, znači ide se dalje. Aha, i tako vam HDZ radi. E to je ono što danas rade domovinskom pokretu. Sakate ud po ud. Nemojte sada. A da evo danas... Sutra je ra... reagirajte. A recite ovako, A sad znači... ćemo vam ocijeć ovo, pa ćemo vam ocijeć ono. Za mene gledelo povluka. Nema kompromisa. Ali onda ja neću. Iz vlade, a što ste, da izađete iz vlade, onda zapravo prepustite... Da Nekome drugome ide. ko će zažmiriti na Lopovlok. Ne, A pa evo, nastavilo se a dobro, radina. i onda dolazimo do građana. Kakvu državu žele građani? I ako će građani honorirati one koji žmire na lopovluk onda imamo vlast kakvu zaslužujemo. I to je to. U konačnici mi želimo da građani budu ti koji biraju i koji donose odluku. I ako će glasovati za HNS, ako će glasovati za DP u slučaju da zažmire na lopovluk, onda imamo vlast kakvu zaslužujemo. Ja se ne ljutim. Ja prihvaćam odluku naroda. Men to nije problem. Ali mene ne može niko tjerat da prihvatim lopovluk. Ja se moram vratiti kući svojoj djeci. Pa šta da ja svojoj djeci kažem? Ali, ja ne mogu vjerovat da ljudi koji su danas političari, koji donose odluke, da ne svačaju da će njihov obraz jednog dana nositi njihova djeca. Da će njihov ali, obraz otići s njima u grob. Ali zar kako, za način, Kako ih nije sramota? Ali za nije, kako bi rekao, izlazak iz sustava na neki način prepuštanje sustava lopovuku, Ne, ne. Jer dok ste unutra ne, ostali, nekako amo ste se boriti protiv toga, ne? Ma stanite tren Vi, da biste ostali u sustavu, vi trebate prihvatiti lopovluk. Nema alternative za ostanak u sustavu. Ili prihvaćate lopovluk ili znači, niste u ka, sustavu. Ka, kako su tražili od vas? Šta su tražili od vas? Pa javno vam je. Javno je Andrej Plenković rekao trebali su samo zažmiriti. Trebali su otići u wc pa da, za to nije lopovlog, nisu tražili od vas da vi nešto, je tu nekom lopovluku ne? Aha, to nije znači lopovlog, ostanak ne? Zdravka Marića, totalni sukob interesa i rješavanje AgroKora nije to to. Oči. Ne molim vas, recite kako je završio AgroKor, nakon što smo mi izašli iz vlade. Dobro, recite vi, Znači, prve dvije osobe koje su vam ušle u vladu, u Banske dvore, nakon što smo mi izašli iz vlade, su vam bili Gregorić i Valentić. To je zanimljivo. E, to je zanimljivo, pričamo. Prije, prije podcasta smo malo o tome razgovarali. To, to malo na primjer, Zanimljivo, malo, da, da, malo oni su prvi tu. koji su da, ušli tamo u Banske dvore na sastanak. Oni su bili posebni savjetnici. Zanimljivo, oni se nisu pojavljivali dok je Most bio vlade. Zanimljivo, dok je Most bio vlade, predstavnici nacionalnih manjina nisu bili dio vlade. Niti su bili dio većine u Hrvatskom saboru. To je dok je Most bio vlade. Dajte malo, to pričali smo. E sad tim samo apostolima. da završim. Dajte to malo. Ne ovaj. de, samo da završim ovo što se tiče što je most mogao, a što nije mogao. Dakle, ja kao čovjek ne mogu pristati na lopovluk. Nema tog kompromisa u mojoj glavi na koji ja mogu pristati. A s druge strane, kada je, mi izađemo, mi puštamo na volju narodu i puštamo volju drugima. Hoće li drugi pristati na kompromis s okolo povluka? Dakle, ja ne mogu biti odgovoran za nešto što će drugi napraviti. Ja mogu biti odgovoran za sebe i za svoje postupke. Ja čvrsto stojim pri tome da ne postoji izbor između dva zla, manjeg i većeg. Jer i manje i veće zlo je zlo. Možete birati ili zlo ili dobro a ne izbor između dva zla. Pa dobro, tu se, evo, konkretno u tom slučaju, ja mislim da je ipak bolje ono, ući u sustav i pokušati ga koliko je moguće. I pristati na lopovog. Pa to nije, ne, nije nužno, pristati na lopovog. Pa kako nije? Pa, kaste, kaste, kaste. A cijelo vrijeme se vrtimo oko pa, iste priče a Pa nisu od vas tražili da vi ukradete, ne? Ne, tražili su od nas, samo da ne reagiramo na krađu. Pa sad, znači ste, da zažmiri. Mogli ste ovako, onak, ja ne znam kako to izgleda kad ste u sustavu, kako, što se može, kako se može, ali vjerujem da kad je čovjek u sustavu da uvijek može na neki način. Pa znate utjecati. kako vam je došlo do afere Agrokor? Ajde, recite. Pa tako što sam ja saznao da je HBOR dao 300 milijuna kuna bespovratnog kredita Agrokor. Vlada je dala 300 milijuna kuna bespovratnog kredita Agrokoru početkom te godine sa stimulaciju izvoza. Zašto vama nije dala 300 milijuna kuna? Bespovratno. Dakle, ne trebaju vratiti. Ne s kamatama. Ne moraju uopće vratiti. 300 milijuna kuna. Ja sam rekao, nikad više. Dok sam ja u vladi, nikad više. A onda je počeo ispravljavati problem Agrokora. Jer su oni servisirali agrokor cijelo vrijeme. Dok sam ja u vladi, nećete servisirati. Nikoga zato što to ne može biti normalan, normalno funkcioniranje privatnog tržišta. Pa dobro, kasnije, to je vjerojatno ona prva tranša, kasnije ona druga tranša kad je tražio Todorić, čini mi se, 400 milijuna kuna, nije dobio, ako sam... <laughs> Zato što sam bio tada a, u vladi. To je koja je to godina bila? dvije tisuće sedamnaest ajde, ajde sad, sad smo dotaknuli neke zanimljive e, stvari a o tome smo pričali o tim apostolima hrvatske ne? Hmm? dakle često se vidi da se neke stvari u Hrvatskoj događaju na način koji je ponekad malo teško razumjeti. Pa sad, ako hoćete da, ono, pojasniti ovaj, tko su to ti apostoli Hrvatske i tko zapravo. Ljudi mogu potražiti članak samo neka potraže članak, na, upišu na Google apostoli Hrvatske, izaći će im jedan članak o ljudima koji su svo ovo vrijeme bili jedni od vodećih političkih aktera u Hrvatskoj, koji se dan danas sastaju. To su isti ljudi koji su nakon Mosta ušli u, u vladu kao posebni savjetnici. Dok je Most bio tu, tu nisu mogli primirisati. Ti isti ljudi su objašnjavali uh, Timo Oreškoviću zašto više neće biti predsjednik vlade. To su ljudi koji drmaju iza. Tu su vam i Gregurić, i Valentić, i Mesić. Ima ih tamo Što cijeli popis. Što njih povezuje? Kako je to? Kada interes. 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 Vrlo jednostavno, interes. I u kakvom su oni vezi sa, ne znam, HDZ-om ili... Pa eto, oni su im posebni savjetnici. Oni su im posebni savjetnici. Znači, oni utječu na odluke koje HDZ donosi kao dio vlasti. Ajmo ovako postaviti stvari. Dakle, ako netko se osjeća dovoljno slobodan objašnjavati jednom predsjedniku vlade zašto više neće biti predsjednik vlade, ako taj isti dolazi kao posebni savjetnik idućem predsjedniku vlade u Banske dvore, savjetovat ga. Jer on utječe na predsjednika vlade. Zamislite, je li bili vas smatrali da, da vi odete, sad tamo pokucate na vrata Obanske dvore, mogu vas ja savjetovati. Ko ste vi? A njima ne govore ko ste vi. Oni jako dobro znaju ko su oni, zato i ulaze u Obanske dvore. Zamislite koju slobodu imaju da onda objašnjavaju predsjedniku vlade, nećeš biti više predsjednik vlade. Čemu je tajna te njihove moći? Mreža, kontakata, utjecaja poslova koje su imali svega. Jesu to neke oni bivše... su 30 godina tu. Točnije nisu 30, oni su 80 godina. Jesu to tu. neke bivše agenture tajne iz doba Jugoslavije pa preživele veze, udba, kosu i šta već ili kako to već bi opisali? Pa ja vjerujem da, da su poprilično naslonjeni na to ili su izrasli iz toga. Jer kako vi inače možete objasniti da su ti isti ljudi vodili glavne, pa nisu oni pali padobranom odnekle devedesetih. Evo nas. Stižemo. Oni su plod tog sustava od 1945. Oni su samo zasijeli u pozicije, presvukli kapute i nastavljali upravljati Hrvatskom. Zato se Hrvatska i nije mogla puno promijeniti. Nego, sad ste vi mene podsjetili. Znate koja politička opcija je jedina uspjela utjecati na to da se oni razotkriju? Most. No, znate zašto objesto. tada kada nas je HDZ htio isključiti iz vlasti ali ja sam bio tada predsjednik sabora nisu nas mogli isključiti dok ja nisam dao ostavku zato što vam predsjednik sabora donosi odluku o rasporedu rasprava i glasovanja ne može niko drugi osim predsjednika sabora dakle ja u tom trenutku Neovisno o tome što nas HDZ više ne želi i što mi njih ne želimo. Hrvatski sabor treba biti neovisna institucija u odnosu na vladu. Ne ispostava vlade. Neovisna institucija kojoj vlada dolazi na noge. Jer je vlada izabrana u saboru. Nije vlada izabrala sabor. Vlada je izabrana u saboru. Sabor joj je njoj dao povjerenje. Vlada treba doći na noge u Sabor. No, pa je u parlamentarizmu, e sada, ali to mi ne Ali, nažalost, u našem Hrvatskom Saboru to tako, sustav, to tako ne funkcionira, nego im se pošalju da glasuju o određenim stvarima. E, sada, u onom trenutku kad sam bio predsjednik Sabora, ja sam dao u raspravu zakon o arhivima i nisam dopustio na bilo kakav način svoju ostavku dok se ne izglasuje zakon o arhivima. I zakon o arhivima nakon 30 godina je izglasan. Znate šta se dogodilo? Jedna od prvih osoba koje su otkrivene u trenutku kada su se svi arhivi otvorili zbog zakona koji je donio most. Znate ko? Vladimir Šeks. Isplovio Vladimir Šeks kao doušnik udbe. I ono što je zanimljivo, u trenutku kada se od njega traži da se očituje, je li točno, je li to nije točno. On u tom trenutku ima sve papire na svom stolu, tko je što iz arhiva tražio. A šta, vi ste u tim arhivima našli da je Šeks bio doušnik kudbe? Da. Šeks je inače cijeli život imao agendu da on nije, on njega su zvali na razgovore. On je bio doušnik kudbe, vidljivo izdosijao Bagariću. Da, to su teški nisu optužbe, to su činjenice, Dobro. to se našlo u dosijejima. O tome vam je izašao članak u jutarnjem. Vladimir Šeks potvrdio, da, bio sam doušnik udbe. Da. Dosije je točan, ispravan. Vladimir Šeks je to potvrdio. To vam je isplivalo u trenutku kad su se otvorili arhivi. I svi su vam arhivi bili otvoreni godinu dana i onda je došao HDZ i nakon godinu dana pr pokušao promijeniti zakon da se to sve zatvori. Ali njihov problem je što je toliko papira izašlo van, da više nema smisla držati zatvorenim arhive. I onda bez obzira što su promijenili zakon da se arhivi ne mogu otvoriti, da ne možete zatražiti, vi ako sad odete u arhiv, sve ćete dobiti. Jer je masa toga već što su oni pokušavali sakriti izašla van. Ko je znao tražiti, taj je i našao. Nije lako među šesto tisuća stranica udbe, pronaći ono što tražite, to je traženje igle u plastu sjena, ali ako znate šta treba tražiti, onda ste to mogli pronaći. I budući da je više nema smisla braniti, sad je to više manje otvoreno, iako zakon na snazi koji vam to ne da. Ljudi kad odu, da im. A to vam je most napravio. Znači, famozna ilustracija. to vam je most napravio. A dobro, recite, uh, vrijeme vlade karamarka ne ovaj što je, što je, što je, gdje je stvar pukla ne? onako lijepo je to krenulo činilo se da, da su ono krenule dvije slične konzervativne nacionalno određene političke forme stranke u, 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 da u zajedničkom i pravcu i što se dogodilo šta je gdje je pukla ja stvar? se s vama slažem dakle unutra su sjedili određeni ljudi kao ministri koji su bili stvarno kvalitetni skupa sa tadašnjim predsjednikom vlade ja vjerujem da je ta vlada mogla napraviti da je opstala u te četiri godine popriličan uspjeh nažalost iz nekog razloga hadezeu ili onima koji upravljaju ovim silnicama iza o kojima ste govorili nije odgovarala ta vlada znate zašto ta vlada nije davala račune nikome ta vlada je radila u interesu hrvatskog naroda. Ti iza nisu mogli kontrolirati. Ni vladu, ni sabor. Nisu mogli most kontrolirati. A most je imao zlatni paket dionica. Bez nas se ne može. Isto ko danas domovinski pokret. Zato ja ne volim slušati objašnjenja o domovinskom pokretu, pa eto, ne znaju oni, ne može se drugčije. Može se drugčije. Vi danas imate zlatni paket dionica. Vi nemate 3%, vi imate 57%. Viza vi će da iz vlade nema vlade. Šta vi radite u vladi? Ako vlada ne želi ispuniti niti jedno obećanje koje ste vi obećali građanima za vrijeme izbora. Da budite vjerodostojni, držite do svoje riječi. Dobra, do danoga obećanja. E sada, mm. samo ću vam se vratiti nazad. Što se tiče HDZ-a, to nije odgovaralo vjerojatno ovima iza. I onda su pokušavali rušiti. A onda se to Mislav Karamarko pokušavao dogovoriti sa hns -u. To što nije uspjelo to Mislavu Karamarko, onda je poslije uspjelo Andreju Plenkoviću u idućoj vladi. A onda kad nisu mogli nikako, onda su srušili svoju vladu. Nije moz bio remetilački faktor. Mi smo stvarno dali sve od sebe. Jedino što nismo dopustili ni toj vladi, ni idućoj vladi, krast. <laughs> Vrlo jednostavno. Pa ljudi, jesmo li mi tamo izabrani u interesu hrvatskog naroda? Je li interes hrvatskog naroda da se država pljačka? Nije. Pa kako onda mogu pristati na pljačku? Druga stvar. Je li Hrvatska većinski kršćanska zemlja? Jest. Da mi molim vas objasnite kako onda donositi zakone koji nisu u tom duhu? Šta mislite, istambulska? Pa među ostalim istambulsku. Među ostalim sve zakone u kojima se uglavljuje rodna ideologija. I sad, kad smo kod toga, mi smo vam neki dan izašli sa inicijativom gdje mi želimo da se kršćanska baština upiše u temelje, u temeljne ugovore Europske unije. Ja vidio sam peticiju, ste pokrenuli. Ja očekujem od HDZ-a da to podrži. Ja očekujem od domovinskog pokreta da to podrži. Mi smo ih pozvali javno. Ako držite do onoga što propagirate cijelo vrijeme, što objašnjavate ljudima da vam je stalo, to je to. Ovo je nadstranačka tema. Dan danas nas niko nije podržao. Zašto? Dakle, ja sam pozvao i domovinski pokret, i HDZ, i hrvatske suvereniste, i HSP. HSP i hrvatski suverenisti su se odazvali i pomoći će i žele to. I to je normalno. Zašto? Kada vi stavite, a ovo je stvarno ključno, a možemo onda poslije o, o bilo čemu, kada stavite pojam kršćanske baštine, u temeljne ugovore Europske unije. Svaki idući zakonodavni akt, inicijativa unutar Europske unije, mora biti usklađena sa njezinim temeljnim ugovorima. Dakle, nema vok ludila, nema rodne ideologije, ne možeš, ne možeš stavljati inicijative da možeš danas biti muško, sutra žensko, ovisno o tome kako se osjećaš. Dobro, to više kao prijedlog. Ne možeš. Što bi išlo kao prijedlog? Ako bi dakle dobili, ne znam, odgovarajući potpis, to bi onda bio prijedlog hrvatskih zastupnika u Europskom parlamentu da, da... i to bi došlo na stol Europske komisije, Europska komisija bi to trebala prihvatiti ili odbaciti, a ako pučani ovaj put u Europskom parlamentu budu dosljedni svojim obećanjima, onda će biti u vlasti sa europskim konzervativcima i reformistima gdje će pripadati Most, onda će se to izglasati. Jer u isto ovo vrijeme dok mi skupljamo peticiju za kršćansku baštinu u temeljima Europske unije, kakvu su htjeli utemeljitelji Europske unije, u isto to vrijeme se skuplja peticija za promjenu temeljnih ugovora, ali na način da se omogući temeljno pravo na pobačaj. Mi želimo zaštu života i kršćansku baštinu. Oni žele pravo na pobačaj. I... E sad neka ljudi biraju gdje su, kome pripadaju, kojem svjetonazoru pripadaju. Ono što ja ne volim je lice mjerje. HDZ govori da je demokršćanska stranka koja istovremeno ratificira Istanbulsku konvenciju, pušta rodnu ideologiju u zakone, u ovom trenutku im u tome diže ruku domovinski pokret, a s druge strane, kada imaju ovakvu inicijativu, to prave se mrtvi dva tri dana niko se ne javlja. Pa dajte ljudi pomozite. Znači ovo je pitanje naše djece, ovo nije pitanje vašeg političkog to ste sad počeli interesa. počeli skupljati šta potpise za tu inicijativu ili tako. Ili... Ja pozivam sve ljude. Do kada traje to skupljanje? Traje do konstituiranja Europskog parlamenta idućih 20 dana. Da. Ja stvarno pozivam sve ljude, Amo ovako, ono što vam je danas u Americi ili što je bilo jučer u Americi, danas je u Njemačkoj, sutra će biti u Hrvatskoj ono što vam je danas u njemačkoj čisto da znate i u drugim sličnim zemljama u vrtiću u određenim vrtićima jednom tjedno roditelji trebaju dovesti svoje muško dijete obučeno u žensko i žensko dijete obučeno u muško da se priviknu da shvate fluidnost kako oni vole reći spolova uzet ću vam drugi primjer i nije to sad samo u njemačkoj Sad slušajte ovu priču. Prije četiri mjeseca, četiri ili pet mjeseci, tu negdje, na stol gradskih vječnika u gradu Rijeci, u našoj Rijeci, u Republici Hrvatskoj, stigao je pamflet, stigao je letak od UNESCO. Dakle, nije nekakva šašava organizacija. UNESCO koji govori o tome kako trebamo odgajati svoju djecu. O tome da se ne treba podržati nasilje, ali su unutra ugradili rodnu ideologiju. I sad što je zanimljivo, nacrtali su ciljeve što treba dijete učiti, što roditelj treba učiti dijete, što ga treba učiti od 5. do 8. godine, od 9. do 12., 13. do 15., od 16. do 18. Znate šta što stoji u tom dokumentu koji je dan gradskim vječnicima u Hrvatskoj? Da u dobi od 9 do 12 godina dječjega života vi trebate naučiti svoje dijete da biološki spol ne mora odgovarati vašem rodnom identitetu. To je cilj koji se treba postići. UNESCO u Hrvatsku prije četiri mjeseca. Dakle, nije to daleko od nas. I ako se tome ne suprotstavimo, mi ćemo izgubiti naš način života, mi ćemo izgubiti svoj identitet, mi ćemo izgubiti svoju tradiciju. Crkva je odvojena od države, vjera je stvar individualna svakog pojedinca, ali mi ovdje govorimo o baštini, mi govorimo o kulturi, mi govorimo o identitetu, o načinu na koji smo odrasli o moralnim rednotama koje ćemo predati svojoj djeci. Ako to ne sačuvamo, a ovo je bitka u kojoj to možemo sačuvati, što ćemo to točno predati svojoj djeci? U kakvom duhu će se oni odgajati? Hoće li imati priliku za normalan razvoj? Pa meni nije normalno da vi omogućujete adolescentima ili čak pubertetlijama da kada su u identitetskoj krizi i ne znaju i ne mogu se dobro orijentirati, da im kažete čuj pa ti možeš odrediti jesi li ti muško ili žensko s osamnaest evo ja tebi malo hormonalne terapije da ti ugasimo seksualni razvoj, pa ti s osamnaestom odlučiš što si ili da im damo mogućnost operacija promjene spola, a da u isto vrijeme sve više zakonodavci u Europskoj uniji brane roditeljima da u toj dobi djeci smiju išta reći. U vidu kvazi slobode, tjelesne autonomije, ljudi. To je današnja bitka. To je bitka ovoga vremena. To je ono što pokušavamo spriječiti. To je došlo većinom u druge zemlje. To kuca na vrata Hrvatske. To se već događa u Hrvatskoj. Ja i stvarno molim da se probude. Jer je pitanje doka ćemo imati ovakav stil života ako se ne opravimo. Pa evo, bio je tu neki dan Vladislav Ilčić, zastupnik u Europskom parlamentu, pa je iz kako jedna njegova kolegica tamo u uredu kaže da polovina djece koja idu sa njenim djetetom u Luksemburgu u razred, su u fazi ili su promijenili spol ili rod. Ne? To je recimo na, na tragu toga što što vi pričate. Ali evo sad se opet možemo vratiti. Znate, gospodine uh, Petro, da bi se nešto moglo napraviti, treba, se, treba doći u poziciju vlasti. Znači, ili kada je čovjek u poziciji vlasti da, da ne izlazi iz vlasti, ne? Ili da prije, prije ne, vlasti... Ovaj, prva instanca... <laughs> opet se vraćamo instanca, se na, na, na ne, neke ranije ne razgovore, ne? Netočno. Prva instanca su birači. Građani. Nisam, nisam završio, htio sam zapravo reći. Zapravo htio sam da, ono, podsjetio sam ono što smo se ranije raspravili, ali htio sam zapravo pitati na koji način, znate, da biste sigurno i vi imate neke svoje koncepcije unutar svoje stranke što planirate, ne, na koji način vi vidite kako to sve promijeniti, Ka, a da biste promijenili, prvi korak je doći do vla, u vlast, ne. Kako to? Kako to rijevo sad, recimo, ako potraje domovski pokret četiri godine, šta za četiri godine, ili ako ne potraje, pa će možda biti izbori za, ne znam, šest mjeseci ili godinu dana? Mi ćemo biti konstruktivna oporba, mi ćemo predlagati rješenja kao što predlažemo i sada. Jednu prvu u nizu vam je kršćanska baština u temeljne ugovore Europske unije. Idemo zaštititi naš način života i to ne samo naš, da mu napraviti to za cijelu Europsku uniju. I to možemo. Mi smo već razgovarali sa drugim državama članicama, odnosno predstavnicima drugih država članica, koji će to, ukoliko mi dođemo u Europski parlament kao most, pokrenuti u sedam drugih država minimalno. Istu peticiju. Dakle, to se može napraviti na razini Europske unije. Mi ćemo nuditi rješenja. Mi ćemo podsjećati one koji su vlasti kakva su obećanja dali građanima. Možemo se nadati da će im savjest proraditi ako im ne proradi savjest da će im barem elementarna matematika u glavi i logika proraditi, da će onda izgubiti iduće izbore, da ih neće biti nigdje za iduće izbore ako ne budu vjerni svojim obećanjima. Ja ih nemam što prozivati, ja ih imam podsjećat. Ja ih ne osuđujem radi onoga šta su napravili. A moje je, moja je odgovornost podsjećati ih što su obećali. Jer moraju to izvršiti. To je njihova odgovornost. Ne možete varati i lagati ljude i očekivati da će se svi nakon toga praviti mrtvi. Ali dobro, kako doći u poziciju vlasti? To je možda ključno pitanje. Vi titaj. ćete doći u poziciju vlasti na način da prvo nudite konkretna rješenja, dajete inicijative, radite četiri godine a nakon toga sve ono što ste radili predate u ruke građana. Zato sam vam, kad sam vas prekinuo, ispričavam se što sam vas tada prekinuo, rekao sam da je su prva istanca hrvatski građani, hrvatski narod, koji na izborima bira. On bira koga želi u vlasti. On je izabrao HDZ većinom. I domovinski pokret sada. Ali, u popriličnom broju, 61 zastupnik od 151-oga hrvatski građani su dali HDZ-u. Ako im tako odgovara, onda imamo vlast kakvu zaslužujemo. Na nama je promovirati ono što smatramo da je zdravo i što je dobro za hrvatske građane. I što je dobro za budućnost Hrvatske. I to je moja odgovornost dalje je sloboda u rukama drugih ljudi vaša sloboda vaša prava vaša odgovornost je do one početka slobode druge osobe nemam ja pravo nemam ja pravo naređivati nekom drugom što će misliti kako će se osjećati i što će raditi moje ga je upozoravati ti Va, pociječat. Vaša lista je ušla sa 11 kandidata u, u sastav uh, sabora. Da, mosti suverenisti. Da. Umeđu vremenu su troje otišli. Ne. Znači, suverenisti, ušlo ih je dvoje kao suverenisti. Znači, Marijan Pavliček, Vesna Vučemilović, oni su ušli kao suverenisti. Da. Što se tiče suverenista... Znači, Vesna Vučemilović je otišla... Sa to, je stvar, to je stvar suverenista, A, da. Nino Raspudić i Marija Selek Raspudić su se isto zdvojili. Što se dogodilo? Neslaganje, u ukratko reći, neslaganje u koncepciji, ali nema vam ja ništa loše reći, ni, niti o Mariji, niti o Ninu. Ja ih zaista smatram izuzetno stručnim osobama. I meni je drago da je takvi dvoje ljudi u Hrvatskom saboru. A ja sam jednostavno htio sve na listi. I to vam je sva moja priča. Dakle, nema isključivanja bilo koga, idemo svi skupa i to je u konačnici bila odluka predsjedništva. Njih dvoje su odlučili drugčije i to je to. A znači, Marija Selagrazbović i Nino nisu htjeli što? Da netko bude na listi? Ma pa nisu Marij htjeli... Miletić ili nešto treće? Dakle, jednostavno je postao uvjet. Koji? Pa Marin, ona nije mogla biti sa Marinom Miletićem na listi iz razloga što je Marin Miletić se ogradio od nje za vrijeme kampanje. A ja sam htio i, i predsjedništvo je htjelo da svi budemo na listi. I ona, I... To, ona to nije mogla prihvatiti. I Nino Raspudić i Marija Selak Raspudić zajedno da budu na listi. Tu ima samo jedan dodatak i to, to je nešto, jedna neistina koja se pojavljivala u medijima da je Nino tražio da bude na listi. Ne. Nino je molio da ne bude na listi. Znači, po, pa različite su neistine dezinformacije izlazile tih par dana. Ne nino je tu stvarno bio čist dakle on stvarno nije htio biti na listi pa dobro mislim, ako je tu se niste složili pa zar je to razlog da se raskinemo oni su tako odlučili ja ne bih volio da je tako ja. kako će se to odraziti na, na, na rad mosta u parlamentu pa mi smo vam nastavili jednako jako dakle ajmo ovako koliko traje već sabor Kaj, dva tjedna, ne? U dva tjedna mi smo izašli sa dvije jake inicijative. Mi smo izašli sa povjerenstvom oko covida jer želimo istražiti sve ono što se događalo za vrijeme covid epidemije gdje su se neki suludu bogatili i kupovali Lamborghinije, dok se na način da je državna tajna nabava medicinske opreme osiromašivali građani znači ja ću podsjetiti građane još jednom nabava medicinske opreme za vrijeme kovida vlada je proglasila državnom tajnom nitko nema pravo uvida u informacije tko je koliko i čega kupio u ime vlade novcem poreznih obveznika državna tajna a onda vam ispliva kroz godinu dana momak koji ima koliko? 20-25 godina je voza Lamborghini. Mudro me dosta. Mi smo pokrenuli to istražno povjerenstvo. Ono što mi je stvarno teško prihvatiti, ali je tako da domovinski pokret koji je skupa s nama istu tu inicijativu potpisao prije izbora, danas je ne želi potpisati. Jer kao okolnosti su se promijenile. Pa nije prijatelju se, nije ništa se promijenilo. Ti jesi u vladi, ali tvoj sklop razmišljanja, tvoja uvjerenja, tvoji ideali, ono što si ti obećavao građanima i što ti stoji u predizbornom programu, pa nije se valjda to promijenilo preko noći. Pa šta, tvoja obećanja vrijede dok ne uđeš u vladu. A zašto u vladu ulaziš zbog građana? A kako ulaziš zbog građana ako si odustao od svega onoga što si obećao građanima? Neg, negdje postoji određena distorzija. Koga to ide sada? Pa one koji su obećavali. Domovinski pokret. Domovinski pokret je obećao za vrijeme kampanje, ali ne, ne, jako teško, ja razumijem da je jako teško, ali ovo su činjenice. Obećao, potpisao s nama, danas ne želi potpisati. To je prva inicijativa koju smo ponudili, skupili potpise drugih saborskih zastupnika, predali u proceduru. Mi ostajemo vjerni svojim obećanjima. Druga stvar, izuzetno važna inicijativa, kršćanska baština u temenu ugovore Europske unije. Očekujem da je podrže drugi saborski zastupnici. Molim ljude da se odazovu. Nije ovo pitanje mosta. Ovo je pitanje naše vi želite, budućnosti Hrvatske. Vi preko sabora da sabor... Znači je... Ne, ja želim i da saborski zastupnici kao politički akteri prepoznati daju podršku, da druge političke stranke koje navodno žive ta uvjerenja, daju podršku i nude pomoć da se to skupi. Ovdje ovo bi trebala biti zajednička bitka. Ovo nije, ne, ne bi smjela biti bitka jedne političke stranke. Ovdje biramo ćemo li moć svojim budućim generacijama i djeci predati način života kako smo mi odrastali, ili će nam djeca biti u mogućnosti da se oblače u suprotan spol i biti primorana to raditi u vrtićima i školama. A dobro, sad u ovo vrijeme će neko to doživjeti kao vašu predizbornu kampanju za europske izbore. Ne? Sve se u svakom trenutku može doživjeti na različite načine. Kada bi meni netko pitao, ja znam šta je u mom srcu, i kada bi mi netko rekao, Bože, izvoli birat, ili EU mandat, ili da ova inicijativa uspije na razini Europske unije, da ova inicijativa uspije eto toliko o, o, o tome da ja pošto to želim nekakav eu mandat meni je važnije da stvari koje smo ponudili da prođu jer one nisu u korist mosta nego u korist svih građana e, smo tu često puta pa i s nekim vašim kolegama iz stranke ili iz domovinskog pokreta nekim analitičarima često puta smo otvarali tu temu tog jednog, te jedne nesloge nesuradnje unutar hrvatske nacionalne kolokvijalno rečeno desnice ovaj pa evo sad mi je pamet, a, jel biste vi htjeli bili spremni a, nisam pitao drugu stranu ne zajedno sa penavom da moram njega pitati Re, recimo jel biste vi bili spremni doći ovdje u podcast pa da tu sjedne penava ja u sredinu i da pričam o tome može li se stvoriti neka suradnja. Može, samo želim iskrene odgovore. U živo snimaćemo ćemo i kako ide onda. Ne? Što se mene tiče, vrlo rado. Znači, Jer ja vam, nemam, ja vam nemam ništa krit. Evo. Dakle, sve informacije koje sam ja iznio, one su takve. Dakle, što se mene tiče, može tu stati Mario Radić i Ivan Penava i Velimir Bujanec. Onda ćemo iznijeti argumente. Znači ćemo iznijeti papire, ćemo činjenice onda nema izmotavanja. Dobro, okej. Okay. evo ja ću prenijeti onda njima da kad mi ne znam, nam, u, svakom u metrenu... intervalima se vidimo trenutku. Uh, htio sam se još pitati uh, vezano uz karamarka i ona arbitraža Molina. Dobro. dvije tisuće dvadeset koliko smo nam je dosuđeno 2 milijarde čini mi se dobro. ne, a, a, kad je bila je početi, uoči arbitraže, bila je prijedlog dogovora 500 milijuna kuna, ako sam, mm. ako dobro pamtim, ne. Mm. Pa ste vi bili zato da, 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 idete, da se ide na arbitražu, Karamarko bio protiv, evo, kako danas komentirate tu situaciju oko arbitraže i na MOL? Da, oni tada govore kao mene je netko brifirao. Mogli ja vas nešto pitati? Naravno. Amo ovako vi ste na sudu i sudac treba donijeti odluku u vezi vas, sporite se tamo s nekim čovjekom i sluša šta vi pričate i vi pričate kako vi nemate šanse jer ste u krivu. Što će sudac donijeti odluku? Čuje vas koji ste zainteresirana strana u postupu i čuje vas gdje vi javno i glasno govorite kako vi nemate šansu što utjecat na sudca? hoće što su radili ti ljudi koji su predstavljali vrh državne vlasti u hrvatskoj javno govorili da hrvatska nema šanse dobiti znači, mislite da je to pa mislim da na... to je za mene izdaja mislite da je to utjecalo na... pa naravno da je utjecao pa naravno da je utjecalo pa vaše je braniti interese republike hrvatske pa sve ako znate da loše stojite na sudu. Sve ako znate da vaši argumenti nisu dovoljno jaki. Pa nećete javno trubiti o tome. Štiti ćete svoje interese. Da. da uh, Ursula von der Leyen je uh, zajedno sa Europskom komisijom... Ona, ona se, za Pfizer. Uh, molim? Kažem, je li to ona Ursula od Pfizera? Da, je ta još nije u potpunosti to rješeno. Dakle, oni su donijeli, mislim da je to bilo prije dvije godine i ove godine se to bilo nešto u oči Božića ponavljalo, da se, ovaj, kako se to zvala, jedna, jedna, jedan dokument, kasnije to povučeno, ne, da se Božićni praznici, ne nazivaju kao božićni da se pokušava ovaj, pretpostaviti da nisu svi ukršćani u europi da je, ono, ima dvadeset i posto koji su ateisti ili neke druge vjere ne? pa da se ne inzistira na tome i da se zapravo pokuša uh, kroz takav jedan uh, pristup znači da se čestita ne znam nešto neodređeno dvi nedefinirano. definirano stvar. dvije stvari dvije prva stvar kršćanska baština, ova inicijativa koju smo pokrenuli, ide upravo u tom smjeru da se to spriječi. Ovo se zove moralni relativizam. Dakle, ako vi ne stvorite zajednički vrijednostni okvir kojeg moraju u tom trenutku prihvatiti svi koji žele doći u Europu živjeti, onda vi imate raspad društva, Gubitak kohezije društva. Kako da oni koji žele doći u, u, u Europu ili u Hrvatsku živjet, kako mogu prigrliti vrijednostni okvir kojeg se vi sami sramite. A zajednički, samo tren, zajednički vrijednostni okvir je upravo kršćanski okvir, kršćanska baština. To su temeljitelji Europske unije vidjeli. A onda se Božić zove Božić. Onda se Uskrs zove Uskrs. I onda se toga ne sramimo. Jer to je ono što mi jesmo, to je naše izvorište. To je prva stvar. Druga stvar. Pa nije to Ursula samo. Europska pa vi trebate, pa trebate znati šta se danas dogodilo u Hrvatskom saboru. I za što je glasovao i HDZ i domovinski pokret. Danas vam je bilo izvješće pravobraniteljice za djecu. I u tom izvješću pravobraniteljice za djecu ona savjetuje da se maknu svi vjerski, tradicionalni običaj iz hrvatskih škola. Od dana kruha do božićnih priredbi. Jer to možda vrijeđa osjećaje drugih. To je danas bilo. To je danas bilo. Znate tko je digao ruku za to? Domovinski pokret i HDZ. I, Provjerite. Koja će biti posljedica toga? Pa eto. Mene zanima kako će građani na to reagirati. Jesu li birali bilo koga iz HDZ-a i domovinskog pokreta da glasuje za to. I onda će A što, što, doći što, što, što domovinski konkreto, pokret. Ponavite, što što se traži tom? Pa on ne znam, ja znam, mjerovno, ja znam da vam djeluje šokantno. Neko će iz domovinskog pokreta reći da oni nisu to znali. Pa znanje te, ne znanje te ne abolira. Ti ako si tamo, u Hrvatskom saboru ti trebaš znati, pa tvoj posao, tvoja odgovornost, Dobar, to je neki zakon koji tako i iz je izvješće. Tam, ako... Ti ako si tamo u Hrvatskom saboru, A to je na ti neke, primaš ne? plaću da bi znao Dobro, to je... za što dižeš okay, Ali, al ovaj to šta je to? Prijedlog za... Ne, to je bilo izvješće pravobraniteljice za djecu. Dobro, gdje ona šta nešto predlaže ili... Su ona ne... predlaže hmm. da se maknu svi vjerski tradicionalni običaj iz hrvatskih škola koji podsjećaju na kršćansku tradiciju ali dobro to, I... nije, to nije operativno to, to neće se primijeniti u praksi to je njena, njena neka vizija jel? za koju su digli ruke digli su ruke za izvješće vjerojatno Di... Da. pa to govorim da, da, ona predlaže slažem, slažem, slažem. a oni se slažu s da. tim što ona predlaže dakle znate što je HDZ i domovinski a, pokret se... trebali znate neće, ne samo tren znate što su HDZ i domovinski pokret trebali napraviti ne prihvaćamo to izvješće ne prihvaćamo te savjete. Izvolite, promijenite te savjete. Priložite drugčije izvješće bez ovoga ili dajte ostavku. Mi ne želimo takvu pravobraniteljicu za djecu. I što mislite, šta će se sad dogoditi? Ništa, ovaj... u vuk magare. Ali ljudi u Hrvatskoj trebaju znati za zašto su HDZ i DP digli ruke. Za to. I ostavili takvu pravobraniteljicu za djecu na poziciji. Osobu koja smatra da se dani kruha božićne priredbe, uskrsne priredbe trebaju maknuti iz škola. Danas za to dignuta ruka. Da. Kako ono kažu, desna stranka, desne stranke, kršćanskog svjetonazora. A dobro, cijela ta vok ideologija koja evo, prolazi i kroz institucije Europske unije, dakle ono što sam ranije spomenuo, kad sam govorio, spominjao Ursula von der Leyen, odnosno Europska komisija donijela taj dokument o tome da se da se ovaj, ne spominju neke, neke termini koji bi mogle nekoga uznemiriti. To je bio Union of Equality, da se stvara unija jednakosti. Ne? A multikulturalizam. Da, jednakost. A, multi da je. je mrtav. A, ne možete. Kod, tako, tuk, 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 ne možete zapravo, to zapravo, Papa je odgovorio na tu, na tu... Znate što je Papa njima rekao? On, on je rekao ovako da, on je spomenuo vrijeme Napoleona, nacizma, komunizma i tako dalje, da je to zapravo razvodnjeni sekularizam sve. Evo, to je otprilike... Znate što je još vič, rekao? Ko znate, znate što je još Papa rekao? Da Europa treba povra, vratiti dušu. Inače će biti mrtva a duša jest kršćanska baština, jer to izvorište Europske unije. Kompleksno, građeno, god go, stoljećima, slojevito, kršćanski izvor. I to im je papa rekao. Da Europa treba vratiti dušu. Inače će biti potpuno dehumanizirana. To su vam riječi pape Franje. Multikulturalizam koji oni promiču, on vam je mrtav. Ne možete vi različite kulture, različite tradicije, u roku od deset godina sa milijunima ljudi. Danas vam je, statistika vam govori da je 2023. zaključena sa 37 milijuna ljudi u Europskoj uniji koje nemaju europsko državljanstvo. Skok je doslovno s 27 na 37 u zadnjih godinu dana. Dakle, vi imate ogroman priljev ljudi potpuno drukčije kulture, potpuno drukčijeg identiteta, a nemate zajednički vrijednostni okvir, jer se odričete svojih korijena iz razloga što ih se kao sramite, eto, Znate, mi smo uh, kršćanske tradicije. Pa recite to s ponosom. Pa ne postoji ni jedna druga država na ovom svijetu, ni jedno drugo područje na ovom svijetu koje je omogućilo ljudima toliko individualnih prava i sloboda koliko je to omogućila Europa. Pa znate zašto im je to omogućila? Pa upravo zbog kršćanske baštene na, na kojoj je ucijepljena, ukorijenjena, radi svojih temelja, mi uživamo tolika prava i slobode. I takvu tradiciju upravo zbog kršćanske baštine. I oni se sada toga odriču. Evo neki dan je e, obitelj Plenković e, imala a, slavlje e, prva pričest njihovog sina. Ne? Drago mi je. I sad kako tako, evo, sina su lijepo znači vjeronauk i onda jel, taj sakrament pričesti, primljen, proslavili. No? Kako onda razumjeti da, da Plenković kao, znači kao, kao, šef obitelji, odnosno kao otac obitelji, dakle, zagovara, afir, afirmira kršćanske vrijednosti, a kao predsjednik vlade, evo, sami ste rekli da, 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 da se nije usprotivio izvještaju pravobraniteljice za djecu, da je nije... Morat ćete njega pitati ili to neka bipolarna ono, koncepcija ili kako to razmoguća? možda čovjek ne, ne shvaća dovoljno ozbiljnost situacije da budem blag ja vam nemam namjeru loše pričati o drugim ljudima jer vam se ja u tom trenutku ne osjećam dobro a pogotovo ne loše pričati o nečemu s čime ja nisam upoznat i o čemu ja nemam informaciju ja vam uvijek govorim, govorim samo trenutno. ja vam uvijek govorim jedino ono s čime ja stvarno baratam. Dakle, ja vam neću insinuirati, ja vam neću nagađati, osim ako ja to stvarno ne znam. Dobro, onda ovako, Jer bi se osjećao prljeno. ne ovako, onda, pošto ste psihijatar po struci. Ajmo zamisliti jednog čovjeka Dobro. koji doma se prikazuje... Pa rekao kao, sam vam koji je razlog. Kao navijač nečega, ako ću gledati, a dođe u firmu, radi suprotno. Ne? Ako ću gledati... Što je to u ako ću, ako ću gledati u pozitivnom smislu onda jedina obrana koja može biti tom čovjeku da ne shvaća dovoljno ozbiljno to što je potpisao i da ne shvaća na koji način to na što misliš što je potpisao? je a to što je vlada prihvatila Aha. to izvješće. Dobra, ne... Pravobraniteljica ali, ne, za djecu. Dakle, to što je prihvatio ratifikaciju istambulske kad kad, se doma, kad netko doma ponaša na jedan način, a onda u firmi na drugi način. Što je to kad, kad, čovjek ima, kako bi rekao, suprotne svjetonazorske ili, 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 bar različite svjetonazorske vrijednosti? Ne? Što je to u, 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 u psihi čovjeka? Ne kad... događa vam se to ja vam ne znam za primjere gdje, gdje se netko ponaša na, na jedan način u kući odnosno gaji jedne vrijednosti u kući a pokazuje druge vrijednosti van to vam je na kratki rok je ono, kada... nema, nema osobe koja može glumiti cijeli život mislim e, neću vam se izražavati u psihijatrijskim terminima iz razloga što sam odlučio 2013. dok sam političar maknuti struku iz politike. Ne bi, ne bi, bilo korektno, ispalo bi da ja lijepim etikete znači, ljudima bi, kroz svoju struku. A znači tu bi ja ne neki želim neki to se, raditi. tu bi se mogli upotrijebiti to znači vam, da bi se mogli upotrijebiti neki Nisam to radio. Dobro, ali sad sam shvatio da biste zapravo tu mogli upotrijebiti neke termine iz psihijatrijske struke. Neću vam nikada to raditi. <laughs> Dobro. Nemojte i to se ljutiti. Ja mislim da je to pripada elementarnoj pristojnosti. Nisam čuo niti jednoga psihijatra u Hrvatskom saboru da je lijepio te etikete, etikete bilo kome i mislim da je to dobro. Mislim da je to stvarno dobro i da je to zdravo. Ne spuštamo se na osobnu razinu. Ono što mogu govoriti, jer ću se uvijek truditi u nekakvom koliko mogu pozitivnom smjeru, možda ne svača dovoljno ozbiljno opasnost, možda dovoljno ne svača štetu koju donosi rodna ideologija. A ono što bi ja, ja bi stvarno volio da taj čovjek pogleda ovu emisiju. Ko zna, možda se čudo dogodi i pogleda je. Možda će osjetiti da ja nemam ništa protiv njega. Ja vam inače nemam ništa protiv osoba. Ja ću govoriti o njihovim dijelima, a ne o njima kao osobama. Vi možete a, osuditi dijela, ali ne osobu. Ok, jer osoba uvijek ima priliku se promijeniti, pa će činiti onda u konačnici dobra djela. Ali vi morate govoriti o dijelima. I ako su loša, morate govoriti iskreno da su loša. I ako su dobra, morate iskreno govoriti da su dobra. Jer to je to pravedno. A ja se zato nadam da će možda čovjek pogledati emisiju. Da. I onda, jer jedina poruka koju ja trebam reći, i njemu i drugima, kad sve učinite relativnim nebitnim kad dođete do toga da i biološki spol kao glavnu odrednicu s čim se rodite učinite nebitnima onda ste zapravo sve izrelativizirali onda sve može biti kako goda hoćete a u tom trenutku društvo gubi svoj kompas vi gubite mogućnost bilo kakvog odgoja. Vi ne možete stvarati zrele, stabilne ljude koji će jednog dana biti temelji, oslonci svoje obitelji i društva i idućih generacija. Vi gubite generacije. To je problem. Ja vam vidim prvenstveno problem u rodnoj ideologiji koja se gura na ovakav način. Je nebitno. Kažem vam, djecu od 9. do 12. godine u Hrvatskoj se treba navodno učiti da to jelo on neko muško ili žensko to ne mora značiti ništa. Može sutra biti nešto drugo, a preko sutra se vratiti. Pa smo mi danas tako rekli u Hrvatskom saboru da je Milorad Pupovac nebina, nebinarna osoba. Da. On politički nebinarna. On pripada i vlasti i oporbi on je zapravo oni nebinarne osobe ovi vole oslovljavati sa oni jer oni mogu biti i muško i žensko pa iako je to jedna osoba to su zapravo dvije osobe ili možda čak i više osoba jer možda nije samo muško jedan dan žensko možda je u jednom trenutku rodno fluidan pa možda mislim jel vi primjećujete koliko je ovo doslovno distorzira? od onoga što je zdravo. A kada smo govorili ovo o Miloradu Pupovcu, ja njega nisam namjeravao uvrijediti. Ali ja se moram poslužiti tim jezikom da bi objasnio absurd u kojem se danas nalaze nacionalne manjine. Oni kao, znači SDSS nije u vladi, ali daje podršku u Hrvatskom saboru i HDZ ga predlaže za predsjednika saborskog odbora. Samo malo. Gdje se ti? U oporbi ili u vladi? jesi ti u kvoti oporbe ili su u vladi? Kako to da ti možeš imati i kao predstavnik nacionalnih manjina klub koji podržava vladu i klub sdss on, jedini i druge nacionalne manjine imaju mogućnost biti u dva kluba. Pa je tako, članstvu ta dva kluba, jedan klub podržava vladu, a drugi u opor. Nebinarna osoba. Politički nebinarna. Može biti i vamo i tamo. Može biti muško i žensko. Pa se oslovljavaš sa oni. E sad, samo na tom primjeru, koliko je to nezdravo primijenite na ono što će se događati s našom djecom ako se ne izborimo u ovoj bitki. Ja vam ne mogu objasniti koliko će za nas biti loše i za naše društvo. Zato pozivam građane neka, neka se prijave na ovu inicijativu neka posjete naše stranice neka posjete štandove neka upitaju. ja ih molim da se odazovu da migracije i demografija evo, domovinski pokret je dobio resor demografije kako riješiti tu enigmu jesu li migracije rješenje za pad demografije ne, nisu rješenje bi bilo da date vrlo snažne demografske mjere koje idu u smjeru povećanog nataliteta. Rješenje bi bilo u tome da pokušate vratiti sve one koji su otišli, barem one koji se nisu toliko navikli na život negdje vani, koji još uvijek vagaju hoće li se vratiti u Hrvatsku ili će ostati tamo gdje su otišli. To su vam čak oni koji, koji su sačuvali svoje dokumente, nisu se odjavili. Ja ne vjerujem da svi ljudi koji, koji se nisu odjavili samo žele iskoristiti hrvatsko zdravstveno osiguranje i ostalo. U jednom je trenutku kad prerežete tu nit i kad se odjavite u potpunosti teško ćete se vratiti. E sad, četvrta stvar je stvoriti puno bolje plaćena radna mjesta. To je jedna od ključnih demografskih mjera. Ali ajmo redom. Most je izdao prije nekoliko mjeseci minimalno 30 vrlo konkretnih mjera. Ja bih volio da domovinski pokret u vladi, čak ne mora reći da je to most, ne kažu da je njihov. Uopće me nije briga, željam je samo da se to dogodi. Predložili smo univerzalni dječji doplatak, dakle jednak za sve. I to minimalno 80 eura. S tim, ako imate dvoje djece, onda za drugo nije samo 80, nego je 106, za treće 120. Dakle, dodaje se progresivno za veći broj djece. I to počinje se od 80 eura, a ne 20 ili 15 eura koliko sad daje država. I to za svu djecu, a ne samo za 400-500 tisuća njih. Osim toga, u ovome trenutku vam vrijede porezne olakšice u Republici Hrvatskoj. Ista porezna olakšica za one koji imaju visoku plaću i za one koji imaju malu plaću. A to vam zapravo znači da oni koji imaju visoku plaću radiste porezne olakšice dobiju više za svoje dijete nego oni koji imaju male plaće ja sam vam uzeo samo jedan primjer nepravde i onoga što bi dobra demografska mjera od toga da bi sva djeca trebala imati pravo na vrtić do toga da bi odgajateljice trebale im se podignuti plaće i da bi trebale biti na državnom proračunu kao i drugi učitelji i profesori do toga da se neaktivne nekretnine u državnom vlasništvu daju mogućnost daju na korištenje i mladim obiteljima s djecom, da im se otpisuje ovisno kredit, ovisno o tome koliko djece imaju, da ih stimulirate. Da date mogućnost mladim obiteljima koji su otišli da se vrate u Hrvatsku. A sad idemo na, na jednu od najvažnijih stvari. Kako ćete to napraviti? Ako vi cijelo vrijeme maknete sve barijere i dopustite preko 130 tisuća stranih radnika da uđe u Hrvatsku, kojima je san raditi za 800 eura. To su oni izjavili. To je njihov životni san. Oni su vam održali niskima plaće, oni ne privrijeđuju mirovine, jer su njihove plaće toliko male da njihove plaće ne izdvajaju za mirovine. Drugim riječima i mirovine vam ostaju niske, zato što vam plaće ostaju niske. Hrvati idu trbuhom za kruhom i za boljim plaćama negdje vani. A ovo se sve dogodilo. Zato što Vlada nije istražila potrebe tržišta rada. Ajmo ljudi vidjeti što nama treba, da bismo sačuvali naš sustav da bismo omogućili, ja vam nisam protiv toga da ako neka grana gospodarstva nedostaje joj radnika, da, ok, a... i ne možemo to namiriti iz naših potreba, uvedi, ali to ne znači da može ući 130 tisuća Dobre. ljudi, a oni sad a... najavljuju da će u idućih 7-8 godina, možda i kraće, ući 500 tisuća ljudi. Bio je tu Mario Radić prije mjesec dana, pa je uh, ispričao kako su pokrenuli inicijativu, sad ne znam dok su došli, uh, povratka uh, Hrvata iz Argentine, mislim da se u Argentini radilo, da. u Vojno-Sajresu. Je li to neki, neki put kojim bi trebalo ići da pokušamo to naše je isenje, jedan neke... od. To je jedan od, ja bih volio radi Hrvatske da ta inicijativa uspije, ali mislim da je jednostavnije od toga da netko iz Argentine se vrati u Hrvatsku, da oni koji su već u Hrvatskoj ostanu u Hrvatskoj. Zar ovo drugo ne bi trebalo biti jednostavnije? A da bi ljudi koji su ostali u Hrvatskoj, koji su trenutno u Hrvatskoj, da bi ostali u Hrvatskoj, pa njima se trebaju ponuditi adekvatne plaće za njihov rad. A to znači ne možeš ubaciti 130 tisuća ljudi stranih radnika za cementirati niske plaće. I reći ljudi priviknite se. Ali da bi se to promijelo, treba doći u poziciju vlasti. Bože, kako doći u, u poziciju vlasti? Upravo na ovakav, znači ja ću vam ponoviti, sa obrazom, nudeći ljudima rješenje, govoreći, podsjećajući ljude na njihova obećanja i nakon toga dati na izbor ljudima. I mi se ne trebamo žaliti. Šta ili nas čekaju prijevremeni izbori ili će ovo ići do kraja mandata? Ovisi o tome koliko će domovinski pokret se odreći svojih obećanja i bezpogovorno slušati HDZ. Znači, mislite da neće uspjeti ništa od onih svojih inicijative koje su imali u predizbornoj kampanji, koje su najavljivali da, da će ih HDZ... Ja ne nekako... znam jel mi živimo u istoj državi. Znate zašto? Pa izašla vam je naslovnica jutarnjega. Znate šta su napisali? Kad su usporedili program domovinskog pokreta prije izbora, i njihova obećanja i onoga što je sad donijela ta zajednička vlada u tom zajedničkom programu, nema niti 3%. Izračunali su. 3% onoga što je domovinski pokret obećavao. Dobro, znači mislite da neće... Listo... A, ono što je, a ono što je problem, mi ne možemo pronaći ni tih 3%. Znači ja sam uspoređivao, ne mogu naći tih 3%. Evo za kraj uvijek pitam... Kakva je vaša procjena što nas čeka u sljedeći godinu, dvije, tri dana? S obzirom na te okolnosti u domaćoj političkoj sceni, a možda i taj međunarodni okruženje u kojem se nalazimo. Ne? Sudeći po načinu djelovanja ljudi koji su do sad obnašali vlast, a nastavit će obnašati vlast i jer su ih ljudi birali, a vidim kako se odnose i prema svojim partnerima, ne mislim da će se dogoditi bilo kakva promjena. Biće onako kako je bilo zadnje četiri godine. Ja ne trebam ljudima objašnjavati šta je bilo četiri godine. I ako se to ljudima sviđa onda mogu biti sretnije će tako biti četiri godine ili koliko god bude potrajala Vlada. A ljudima kojima se to ne sviđa, onda trebaju nešto dati od sebe kad dođu izbori trebaju izaći na izbore i trebaju nagovoriti druge ljude da izađu na izbore jer je uvijek kod njih onaj prvi korak vi možete mijenjati stvari u hrvatskoj jedino ako vam građani daju povjerenje u građana je ključ cijele priče ako im se ne sviđa politika kakva se vodi na razini države onda će glasovati za promjenu da će izaći na izbore ako im se sviđa, onda imamo vlast kako zaslužujemo i sve je dobro. Za mene ovo nije dobro, za mene. Ja ne kažem da se mi odmah razumijemo. Ja ne kažem da mi danas živimo lošije nego što smo živjeli 1990. Bogu hvala. Pa nam je On dao zemlju koja stvarno obiluje potencijalima. I da je vodio ne znam koliko nesposoban čovjek ona bi inercijom napredovala. Jer imamo tako dobru zemlju s takvim potencijalima da jednostavno ne možete uništiti koliko god pokušavali. Ali to ne znači da nismo mogli napraviti puno, puno više. Meni je žao propuštenih prilika. Meni je žao ako se ovakva priča nastavi iduće četiri godine, da smo izgubili još četiri godine. Ja ću vam uzeti jedan primjer. Jedan. Bio sam, kad sam bio pod predsjednik vlade, šest mjeseci, bio sam ujedno i predsjednik povjerenstva za strateške investicije. U samo pola godine Anton Kliman kao moj zamjenik i ja smo počistili sav dug koji je postojao dvije, tri godine oko tih strateških investicija i sve ono što je došlo u tih šest mjeseci. I omogućili veliki broj investicija da se dogode u Hrvatskoj. Dakle, postoji mogućnost. Ali ja nisam siguran da je to povjerenstvo nastavilo s takvim intenzitetom rada nakon što smo mi završili u vladi, završili s vladom. Razumijete? Dakle, je li postoji mogućnost? Postoji. I može vam i Anton Kliman, koji je član HDZ-a, posvjedočiti. Ja sam s tim čovjekom stvarno odlično funkcionirao. Mi smo napravili popriličan posao. Sve vrijedne investicije koje su vam dolazile u Hrvatsku, po onome posebnom zakonu o strateškim investicijama, jer je vam je bitno da unosite uh, veliki dio s kojim ćete otvoriti veći mjesta, koje će biti unosniji poslovi, koje vam idu po posebnom zakonu, jer donosite posebno dobro zemlji. I oni vam dolaze mimo svih zakona, dolaze u vladu na odobrenje. E mi smo vam to napravili. Dakle, jer se može, može se. Meni je žao propušteni prilika jer se to ne radi iz zadnje četiri godine. A ako nastave radi kako su radili, odnosno nisu radili, neće se raditi ni iduće četiri godine. Ili živimo mrvicu bolje? Vjerojatno da malo lošije zadnje tri godine od kad se dogodila inflacija na koju smo ih upozoravali, gdje su troškovi života rasli puno više nego što su rasle plaće, dok nas je guverner HNB-a uvjeravao da se ništa neće dogoditi i čak i gore od toga, rekao nam je da on nema potrebe i da on neće ništa raditi. Iako ga zakon obvezuje, da brine o cijenama, jer cijene su neizostavni dio života svakog čovjeka, svakodnevnog života. On je nama u Saboru 2021. rekao, da vam počinje inflacija, inflacija se neće dogoditi, da pa će još će se smanjiti duče godine i ja neću ništa raditi. Iz šta što se dogodilo, inflacija sa 2,3 skočila na 10,7, on rekao bi da će biti 2,1 i oni stvarno nisu ništa napravili jesmo li mogli živjeti bolje da da smo birali kvalitetne ljude na tim mjestima a ti ljudi u haenbeu na primjer primaju pet do šest puta veću plaću od medijalne prosječne plaće u republici hrvatskoj za što da ne rade ništa ja vam uzimam samo jedan primjer da, je i unatoč jedan... tome pazite što je apsurd cijele priče unatoč tome mi živimo u, u globalu zadnjih trideset godina malo bolje ali mogli bismo živjeti barem deset puta bolje pa nije a, ako smo dragoga boga dobili takvu zemlju pa zar je stvarno normalno prihvatiti da budemo u rangu sa rumunjskom i bugarskom cijelo vrijeme a mene to žalosti sad će nas njihovi veleposlanici ovaj, nazvati ne ja mislim da hrvatska Božalice. ima netočno ja mislim da ja nisam ja ne želim vrijeđati ni rumunjsku ni bugarsku ali ja vjerujem da hrvatska ima puno veće strateške prednosti i potencijale ne samo od rumunjske i bugarske mislim da ima puno veće i od slovenije da. ima veće od mađarske dakle ne A, postoji vam spoj šta na te... ovom svijetu takvog kvalitetnog poljoprivrednog Dobro, pala, pala, zemljišta sprije, izvorišta voda strateških resursa i mora kakva ima Hrvatska. Kohezivni fondovi su nama na raspolaganju još godinu i po dana otprilike čini mi se i neki kažu da je jedan od značajnijih gospodarskih pokretača ove, ovih zadnjih nekoliko godina upravo novac iz tih europskih fondova. Ako je to tako ovaj, što će se dogoditi onda kad presuši? Sa Hrvatskom, da, kad presuše ti fondove. A to bi moglo biti kroz dvije godine, recimo. Da je. Ima, ide vam popriličan pad državnog proračuna, rezanje kese, davanja. Zašto? Zato što se ti fondovi nisu potrebili tamo gdje se je trebalo upotrijebiti. Oni su trebali pojačati gospodarsku aktivnost Hrvatske. Oni su naše poduzetnike trebali učiniti konkurentnijima na europskom tržištu. Da mi možemo više izvoziti, a da manje uvozimo. To su ti novci trebali napraviti. Da u trenutku kada se i prestanu davati novci iz, europskih, iz Europske unije, mi možemo i bez njih nastaviti rast. A ono što nam se danas događa, zadnje godine, samo uzmete statistiku za zadnju godinu, pada izvoz, raste uvoz. Početak. Druga stvar. Nama evropski tužitelj svako malo u Hrvatskoj radi pronevjera kriminala korupcije oko europskih novaca. Naše tvrtke vrlo malo tih srstava koriste u odnosu na to koliko ih koristi država. O čemu ćemo pričati za, za godinu, dvije dana? Ja bih volio... Što će se dogoditi za dvije godine? Pa nažalost, ja vjerujem da će Europska unija nastaviti davati. Znate zašto? Kada vi ocjenjujete u Europskoj uniji, glede tih novaca, tko prima, a tko više daje u taj zajednički fond. Da vam je to napravljeno da oni koji su siromašniji ili manje razvijeni, više primaju. A oni koji su više razvijeni i više generiraju financijskih sredstava u svojoj državi više davaju u, u proračun to je napravljeno solidarno ok ja bih volio zbog hrvatske da smo mi neto uplatitelj da mi više uplaćujemo upravo iz razloga što to znači da je naše gospodarstvo jako kako će naše gospodarstvo biti jako ako se naši mladi stručni kadrovi seljavaju van Oprostite, a mi smo za svakog od tih ljudi znači, uložili ste, novac. Znači, sad ste rekli da mislite da, da će nastaviti Evropska unija uplačenost. Zato što ne možemo uhvatiti korak upravo iz ovog razloga kojeg vam govorim. Da. Naši mladi, stručni kadrovi u koje je ulagano cijelo vrijeme za, za vrijeme njihovog obrazovnog razvoja odlaze van. Što to nama tko uplaćuje kao kompenzaciju? Mi smo prije pet godina kao most izašli upravo s ovim prijedlogom. Neka druge europske države koje su se okoristile našim ljudima i svim onim znanjem koji je ulagano u njih, neka nam izvrše kompenzaciju. Da mi novce koje ćemo dobiti kao kompenzaciju, jer su oni dobili besplatno ljude koji su educirani i koji su stručni, mi ćemo te novce uložiti ponovo u obrazovanje, uložit ćemo u gospodarstvo, trebali bismo barem uložiti i onda na takav način hvatati korak sa razvijenim europskim državama. Ovako mi služimo kao crpilište za druge europske zemlje. I onda smo sretni ako padne neka mrvica sa njihovog stola. Ja se jednostavno ne slažem s takvim pristupom. Za mene Europska unija treba biti dodatak, ona treba omogućiti dodanu vrijednost na ono što svaka država članica da svom čovjeku koji živi na njeznom teritoriju u toj državi. Treba biti dodana vrijednost. A ne treba se preko nje bilo koga iskorištavati. Jer ja smatram da ona može biti dodana vrijednost, da. Ja ne smatram da se treba izlaziti iz Europske unije. Ali ja smatram da se Europska unija ne treba petljati u apsolutne sve stvari tamo gdje joj nije mjesto. Tipa nametanja rodne ideologije i sličnih ideoloških fora i loših stvari do zajedničke obrane. Oprostite, mi smo članica NATO-a naše obrambene aktivnosti koordinirat ćemo u skladu NATO-a. Da, jako je dobro što imamo zajedničku nabavu, to s time će pasti cijena, ali ne dalje od toga. Ja vam na takav način vidim Europsku uniju. Vidim je kao zajednicu suverenih država, gdje jedna drugoj pomažu, ali to nije neko birokratsko tijelo i neka priča sama za sebe koja oduzima ovlasti državama članica i koja crpi pojedine države članice u korist većih i bogatijih. S takvom vizijom se ne slažem. Tamo gdje će Hrvatska biti jednako pravna. Es tu se slažem. I tu vam ide još jedna stvar, samo kad sam se toga dotaknuo. Danas vam je u Europskoj uniji priča oko toga treba li isključiti mogućnost veta. Za određene stvari, posebne, svaka država članica ima mogućnost uložiti veto. I on se ne ulaže često. Ubite ako se iskoristio dva ili tri puta zadnjih 20-30 godina. Dakle, on je rijetko, ali cijelo vrijeme Određene države, članice govore, mi to trebamo makniti da bi se lakše dogovorili, treba ići kvalificirana većina, znači većinski prođe, drugi se mogu žaliti upravi vodovoda, ali odluka je prošla. Nema više veta. Oprostite, ako nema više veta, ako je kvalificirana većina 55% članova ili 65% populacije, to znači da uz par većih europskih država svaka odluka može preglasati hrvatski stav šta smo mi onda osim crpilište za nekoga ne, drugoga dobro. e zato vam se ja slažem sa vetom koji, koji se treba primijeniti i na financije i na pristup drugih država unutar eu zašto bi mi srbiji omogućili da ona bez ispunjavanja kriterija može ući ako mi izgubimo pravo veta ako se odluke budu donosile kvalificiranom većinom, će znači, Srbija moć ući. Oprosta, ja ne želim da Srbija uđe, niti bilo ko drugi u Europsku uniju ako nije ispunio kriterije. Ako se nije platila ratna očteta, ako se nisu dali dokumentacije o nestalima, znači, a to je vladavina i... prava, znači, isti... to su kriteriji koje ona mora, znači ona mora to ispuniti da bi ušla u Europsku uniju. Je li rezolucija jučer koja je usvojena o Srebrenici zapravo, neki kažu da ona nije osuda Srbije i tako dalje, ali ipak Srbija je odgovorna za... Je li to osuda Srbije, ta rezolucija? Kako vidite to? Ja mislim da će to treba služiti za otrežnjenje. Znači, meni, ja ne znam kako bih ja nazvao ili opisao scene jučer, koje sam gledao da ih vučić kaže, kaže miro bulj za njega četnik početnik ali da, da ih on uh, šalje odašilje sa, sa te sjednice s, s, svo, sav taj rašomon koji se događa u, u, u srbiji ja ne znam kako bi kak kojim rječnikom bih, bih morao objasniti takvo ludilo a, jer on je to predstavio kao smak svijeta za srbiju ali ja bih se u jednoj stvari složio to je smak stare srbije koja sanja o velikoj srbiji i pretenzijama a to bi mogao biti početak jedne drugčije uravnotežene Srbije, koja je svjesna svojih pogrešaka, koja će se doći spričat za svoje pogreške pa, i u jednom je, demokratskom duhu vite, nastaviti. Vidite da je Milorad Dodik najavio da započinje proces izdvajanja Republike Srpske. Ma on izdvaja Republiku Srpsku 30 godina, neće on nigdje otići. Znači, mislite ništa od toga, jel? Ma dajte, gdje će otići? Da mislite da, da su sve to blefovi politički isto kao što i vučić nažalost radi građanima srbije znači uh, vučić cijelo vrijeme sebe pravi žrtvom ne samo sebe nego kolektivno narod pravi žrtvom oni su žrtva svjetske politike oni su ti koji su nastradali ljudi nas mrze europa nas mrzi mi smo kolektivna žrtva. Postoji razlog zašto on to radi. Postoji određena benefit u modelu žrtve. Jer kao netko će se osjećati s vama, mi imamo vanjskog neprijatelja. Nemaju oni nikakvog vanjskog neprijatelja, njihov neprijatelj je njihov predsjednik koji im ne dopušta zbog njegove osobne koristi da on upravlja Srbijom, ne dopušta da izađu iz baruštine. I da postanu jedna normalna demokratska država. A ja bih volio da i ti naši susjedi budu jedna normalna demokratska država, jer će Hrvatska time lakše disati. Da, fuh, da, sve to nekakve griko spojene posude. Ali ono... posebno bi volio, kad smo već kod širenja, ja bi posebno volio da Hrvati u BiH uđu u Europsku uniju odnosno bosna i hercegovina sva tri konstitutivna naroda a to bi prvenstveno volio zbog hrvatskog naroda koji je u ovom trenutku politički marginaliziran a političke sile su dopustile da se to događa i ono što sam rekao neki dan u sučeljavanju morao sam ovo reći znači ono što sam rekao neki dan u sučeljavanju nažalost Hrvatske političke elite u Hrvatskoj su se odrekle hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini i rekli im da se okrenu prema Sarajevu. I zna se ko je to rekao. Ko je to rekao? Stipe Mesić. U trenutku kada je bio predsjednik Republike Hrvatske. Je li ova sadašnja hrvatska vlast uspjela? promijeniti ova, te trendove. Ne? Ova sadašnja vlast, kao i neke prošle, sad, prošle vlasti, mislim, ja bih nazvao to kontinuitetom zadnjih desetak, 15 godina, na stranu takvi koji su nanijeli zlo Hrvatima, se trude da ispraviti određene pogreške i da Hrvati u BiH ne budu marginalizirani. I ja ću, ja, ja ću govoriti u svoje ime. Dakle, ja sam kao predsjednik Hrvatskog sabora prvi diplomatski put koji sam imao, bio je namjerno u, u Bosnu i Hercegovinu. Nije bio negdje drugo. Ja sam živio, disao 15 godina s tim ljudima. Imao u tom trenutku više prijatelja tamo i kumova. Nego u Hrvatskoj sam mladost proveo tamo i znam kako im je. I dobro sam sa svim ljudima tamo, bez obzira kojem konstitutivnom narodu pripadalo. Ok, prvenstveno mi je žao Hrvata, jer mislim da nas ne treba dijeliti ovakva granica. I žao mi je radi onoga što im rade. Ali mislim da sad neovisno i o mostu koji se stvarno trudio u svim diplomatskim sastancima. To vam mogu diplomati posvjedočiti da, da, sam u apsolutno svakom sastanku govorio da se BiH treba približiti Europskoj uniji. Ja vjerujem da to isto radi i HDZ i SDP. I to je dobro. To je određena konstanta. I onda se je dogodilo sada da iz tog razloga ona postala kandidat za prilazak Europskoj uniji. To se nije dogodilo samo zbog hdz ali samo zbog SDP-a. Zato što je to bila konstanta i to je dobro da, da se na takav način radi. Ono samo što ja ne mogu prihvatiti, na primjer od HDZ-a, koji ima popriličan alat u Bosni i Hercegovini, imaju svoju stranku u Hercegovini, u Bosni i Hercegovini, da je i dalje izborni zakon ovakav kakav jest. Evo, aj za kraj još jedno pitanje. Kako smo nedavno objavili ovu knjigu Hrvatska na mučilištu Rudolf Horvata, jedan, dakle, to je vrijeme 1918. stvaranje prve Jugoslave i tako dalje. Ne? Jedan od glavnih razloga zašto je došlo do te prve političke tragedije u hrvatskoj povijesti je bila nesloga, nesloga hrvatskih političkih stranaka koja, nažalost, u raznim, raznim oblicima se je od od tog vremena do dana današnjeg dogodila. Mi ovdje puno puta eto, idealiziramo, pa ponekad ja sam, sam sebe pitam, jesam li ja ono, politički utopist kada govorim o slozi, o suradnji. Postoji postali, a mislim, ta, ta, ta svađa, je, e, mogli bi još ići i ranije tamo, polovina 19. stoljeća, Ante Starčević, dakle, već i kod pravaša. Se postoji. Prodilo, postoji li nada da se ipak stvori jedna platforma pa da se eto hrvatske Postoji. političke stranke nekako ujedine oko nekih ciljeva barem ne. Postoji, ali u tom trenutku ljudi trebaju biti korektni jedni prema drugima u toj istoj priči i držati se riječi. Evo ja mogu ja uzeti vaš primjer, opet. Ajde, ajde. Vi ste išli na parlamentarne izbore, jel tako? Je, da. Zašto se niste okrupnili? Nudili smo, se, nudili smo se okolo, pokušali smo neke stvari e, dogovoriti preko nekih zajedničkih primjera, ali sada, prijatelja, ali tako evo ali to je... Ali sada HSP ide s mostom. jel tako za europarlamentarne izbore. Tako je. Željko Glasnović na našoj listi za europarlamentarne izbore. Most Hrvatski suverenisti i HSP idu skupa za europarlamentarne izbore. Dakle, mi smo prepoznali taj impuls da ću vam reći da ja želim ići sa onim ljudima koji su zdravi i onim političkim opcijama koji su zdrave iako postoji mogućnost korektnog odnosa i držanja do riječi. Vi niste protiv mene podizali kaznene prijave, vi niste plaćali novinare da me blate. I vi me u konačnici niste prodali hadezeu Sad govorim o vama osobno. Ali to jesu ovi napravili imat će vrijeme svoje od četiri godine da pokažu koliko su tome bili efikasni. Znači mislite da će cijeli mandat odraditi? Mandat bi trebao trajati četiri godine. Mm. Ali kako ih je HDZ Ali počeo dobro, postoji li, trenirati... Postoji li, postoji, li na, postoji li nada da... Dobro, postoji li nada da se stvori... Oni će promijeniti oblik. Postoji li nada da postaće se... Postaće amorfna masa ka, kako ih je krenuo tlačiti. Da, I valjati Vidim da ste ovaj... Da ste... No, ja moram, moram primijetiti određene stvari koje se vide koliko god to bilo teško progutati, ali je tako. Dobro, a postoji li nada za neku suradnju ili je to utopija? Ne? Pa ja sam vam nažete, rekao da postoji. Ali, ali opet u kondicionalu nekom. Ne? Pa naravno, uvijek mora biti u kondicionalu. Dakle, postoje uvjeti. Dakle, ne ulazim ja u poslovni odnos, sad recimo uzet ću privatnu tvrtku. Ja osnovim privatnu tvrtku. Ja. Pa neću ja osnovac bilo kim. Postoje uvjeti da bih ja s nekim ušao u poslovni odnos. Oni i ja trebamo imati istu viziju. Dakle, morate imati političku viziju istu. Morate donekle biti pa imate, određene li... ideale. Dakle, morate imati iste svjetonazore. Moram vjerovati u tog čovjeka. Dobre. Dakle, moram imati povjerenje, što znači da se drži riječ. Četvrta stvar. On ne može raditi protiv mene dok je moj partner. Dakle, ne možeš plaćati novinare da te blate. Dakle, to, ali ja, ja govorim o elementarnim preduvjetima. To su elementarni preduvjeti da biste imali zdrav odnos sa vlastitim prijateljem, sa poslovnim partnerom, sa političkim suradnikom, to su elementarni uvjeti. Evo iskoristit ću priliku, vjerojatno kroz neko vrijeme će nam opet doći ne znam, penava ili neko drugi, pa ću i pitaću ću ih baš ovo što sam vas pitao je li spreman. Vrlo je vrlo spreman, rado. pa ćemo evo ako je on pristane organizirat ćemo razgovor uživo pa da vidimo ima li nade za hrvatsku suradnju. Može. Da. Evo ajmo tu onda i završiti ovaj razgovor. Uh, gospodine Petro, hvala vam lijepo na, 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 na zanimljivom razgovor. Evo, dragi prijatelji, to je bilo sve za, za danas. Pozivam vas, dajte like, kliknite, pa da ovo dođe do što više ljudi. Kako bilo, vidimo se ponovo za 48 sati. Bam! Ovo je četvrta knjiga naše edicije Velebit, Hrvatska na mučilištu, autora Rudolfa Horvata. I, nažalost, ona danas još jednom postaje aktualna. Iako danas nitko ne napada hrvatske granice, iako veliko srpski nasilnici ne bombardiraju naše gradove, mi danas, kada smo konačno stvorili vlastitu državu, ipak još jednom osjećamo, nažalost, ugroženost svoga identiteta. Iz tog razloga nameće nam se danas, kao nužnost, ponovo izvući i zaborava sve one političke smicalice, manipulacije i prevare, kao i one svirepe torture, zločine i kriminal koji su Hrvate otirali u dvije Jugoslavenske države. Ova knjiga, Hrvatska nam učilištu uz pomoć nažalost skupo plaćenog, pa stoga i vrlo dragocjenog povijesnog iskustva razotkriva perfidne metode obmana koje se danas šire suvremenom hrvatskom i koje pokušavaju ugroziti duhovni i fizički opstanak hrvatske države i naroda.